nastaje spajanjem Tare i Pive kod Šćepan polja. Najveća je pritoka reke Save, a niko je ne pamti kao Zeleniku ili Zelenku, već kao Drinu. Evo interesantne priče o tome kako je Drina dobila ime, odnosno zašto joj je prvobitno ime promijenjeno u sadašnje. Kada je nekakav turski sultan prelazio Drinu, koja se tada zvala Zelenka ili Zelenika, upade mu konj u vodu i utopi. Na što sultan povika: "Bu su deri", što znači "ova voda je duboka". Od riječi derin, tele, ostalo je ime Drine.